mislim da je energija dobra i da ćemo napraviti sjajno. Imamo glazbu posebno napravljenu za cijeli orkestar Muzičke akademije, što je meni posebno drago da imamo 80 studenata i to je jedan fantastičan orkestar. Da imamo glumaca, da imamo građana, da imamo ljudi iz Primorja, da imamo ljudi iz Župe, da imamo iz Konavala, da imamo Linđo i to bome ovaj puta popraćen sa cijelim orkestrom, ovoga, da imamo Sorkočevića, Paljetka, Držića, ali na jedan način nadam se da će sve što treba iz tog otvaranja, koje je zapravo jedan dugački glazbeni veliki scenski broj, dugački 30 minuta će sve skupa trajat, da se osjeti jedna radost u svemu tome, da se osjeti jedna radost da smo tu, da nismo komemorativni, tužni i ovoga, i da stalno ne dijagnosticiramo. Znate, problem je u to, ove naše Hrvatske, što je stalno neka dijagnoza, neprestano su dijagnoze, a strašno je slabo sa terapijama. Ovoga, pa ja mislim da ovoga možemo si priuštiti 45 dana terapije u Dubrovniku. Ništa se ne promjera, može se samo malo više otkriva, može se samo malo više ljubavi daje, može se samo malo više surađuje sa ljudima, možda imamo jako puno mladosti, imamo strašno puno mladosti, imamo studente, cijelu muzičku akademiju, gomilu sa dramske akademije, sa likovne, sa odsjeka produkcije, montaže, režije, glume, naravno, dramaturga. Imamo i sa drugih fakulteta. Mislim da je to isto tako neki showcase. Ova godina je neki showcase, ako ga tako mogu nazvati, neka pokazna vježba što bismo i kako trebali ići. Jer se u Dubrovniku mora razmišljati strateški. Ne možemo iz godine u godinu. To je, znate, za našu je politiku oprosti, ali još uvijek 2013. traje. Umjesto da razgovaramo šta ćemo 2016. raditi 2017. To je neki naš nekakvo promišljanje bi trebalo biti. Kako je, što je to Dubrovnik 2020. Kako ćemo, kad se mi nađemo ovdje 7 godina, što će to biti predstavljačke umjetnosti? Kako će ljudi doživljavati turizam u to doba? Što je to ovoga što nas čeka u kazališnom, glazbenom smislu? Upoznali smo i predsjednika države koji će nas se pridružiti na otvaranju, pa evo zahvala i njemu na potpori i Dubrovačkim ljetnim igrama. Teško se svima zahvaliti, jako je puno suradnika, neki su i ovdje s nama. Veselim se našem novom umjetničkom vodstvu, veselim se novom početku. I nadam se da će brojni programi kojih ovih godina ima stvarno jako puno i u on programu i off programu dati jednu novu sliku grada kao stvarno umjetničkog središta Europe i da je to jedno od najboljih pokazatelja da se naša kandidatura za Europski grad kulture 2020. godine može ostvariti.